prvi unboxing MyProtein proizvoda od kako surađujem sa njima. Evo ovdje mi je stigla ova velika kutija koju sam otvorio, a dalje u videu ćete vidjeti što sam ja to sve naručio. Dakle, za početak imamo nekoliko majica i jedne hlače iz njihove nove kolekcije odjeće. Uzeo sam si ovaj shaker jer je iznimno praktičan, odnosno ima odvojeni dio u kojem možete spremiti svoje proteine. Ove klizne diskove koji su primjenjivi u rehabilitaciji, odnosno možemo ih koristiti kod vježbi za zadnju ložu i aduktore. Ovaj pojas za opterećenje s kojim ću pojačati svoje zgibove i propadanje sa dodatnom kilažom i nekoliko pari čarapa. E da, usput. Uzeo sam 2,5 kg proteina koje dijelim u giveawayu koji možete naći na mojem Instagram profilu. Ostvario 33 do 45% popusta na MyProtein HR web shopu uz ovaj kod KAFBELJAN.